ali vidi se i ovdje će biti česma. Aha. I ovdje ćemo izvući česmu i tu će biti česma. I ovo prva dva metra dok je deblje, to je... Evo, od vrata ovdje, ovo je dole četinja. Evo od ovog izvola. Znači četinja nije vuna, nema dole vode prirodne, samo... Nema, to je s ove žamije... Da, znači nije... Vidi samo na ovdje što će... Aha, s njega će se voda priljevati. Jeste. Žabija vunje kod Tezlije, a ovo je crkva Svetog Nikole. Podignuta 1882. Vidite latinica. Odmah znate da je to katolička crkva, a ovo je selo Kotezi, koje se nalazi na obudu Popovog polja. Nalazimo se u selu Kotezi, na obvodu Popovog polja, gdje također možemo snimiti zanimljive reportaže i putopise o našim napuštenim selima, ali priča pomirenja, vidite kako ovdje ne može se osjetiti miris, ali ovdje se osjeti utjecaj Mediterana, odavde nije daleko do mora, iako se selo nalazi na poprilično nadmorskoj visini, preko 400 metara, jer iznad Popovog polja, ali ispod je veoma plodna zemlja, jer što je Trebišnica dalje od Trebinja, to je sitni nanos bio iz zemlje, pa je ovdje najplodnija bila zemlja upravo u ovim koteškim lukama. I ovdje se lijepo živilo, ovo je selo u kome su nekad živjeli i Srbi, i Hrvati, i Muslimani, Bošnjaci, i kome je može svjedočiti onim pričama pomirenja o kojima ja govorim. A iznad se nalazi jedna od najstarijih džamija na ovim prostorima. To je džamija Muje Kotezlije, za koju se pretpostavlja da je sagrađena krajem 17. vijeka i sagradio je taj Mujo iz Koteza, Mujo Kotezlija, koji je bio za vrijeme turske upravnik Popovog polja, dijelio je zemlju na spahiluke i od tih poreza sagradio je džamiju i čatrnje i prateće objekte. I sad idemo do gore. Evo nas u Kotezima sa Vahidom Šipkovićem, koji, vi ste ovdje majstor, kako teku u radovi obnova? Pa evo, pri kraju smo. Pri kraju smo, mejte, skoro završena još podloga dole kamena. Ja mislim, za jedno mjesec dana bit će gotovo. Evo tu, komšije kod vas iz Ljubinja rade, kod Hrvata, vi obnavljate žamiju. Nažalost, Kotezima niko ne živi, lijepo selo, ali složno radite. Jesmo, evo, ovdje su majstor iz Ljubinja. Jučer smo ovdje sjedili, pili kafu. Pa dajmo im što im treba, njima je daleko od ozgo goniti mašine, što im goći treba daju. I oni dođu ovdje, normalno živi se. Ljudi za 10. Vi iz Mostara ste ovdje radite? Iz Mostara mi evo ima skoro 2 mjeseca radimo ovdje. Ovo je proglašeno je za spomenik? Ovo je nacionalni spomenik. Neobičan izgled? Jedna od najstarijih džamija u BiH. Ispod bunare ima čatrnja. E sad, gdje je čatrnja? Jedinstvena. Evo je ispod nivoa ovdje vrata, dole sve je to čatrnja. To je jedinstven slučaj, ja mislim, u BiH. Po predanju sagradio Mujo Kotezlije, tako se zove. Kotezlija, tako kažu. Ovo je njegova zadužbina bila. I ona je srušena onoga rata, 42. 42. je srušena i nije obnavljana do ovog rata. A u čišćenju su bili ovdje Hrvati pretežno sa muslimanima. Sve su ovo oni čistili ovdje zajedno. Inače ovdje su prije rata živjeli i Srbi i Hrvati. Srbi, Hrvati i muslimani. Da. I danas odlične odnose imaju. Evo i ovdje ovo je muslimanska kuća. Ovo je Hrvatska. Tamo je Kotezlija, ona na ulazu, da. Ono je njihovo bilo imanje. Ljudi danas danile jedni drugom frezaju. Zemlju, sad je sve normalno. Samo nažalost ljudi žive ili u Trebinju, ili su u Mostaru, ili u Dubrovniku. Uglavnom ne živi niko u Kotezima. Bile su dvije starice, ali više nema niko u selu. Pa ima jedna evo ovdje. A ima još? Ima jedna ovdje što živi. A vikenda su tu, da. Non stop. A ovdje održavaju im iz Trebinja ljudi.
dođu i suše meso i oru, sve zajedno rade. Kako imamo ovdje lijepo? Lijepa Arija u Popovu. Ma odlično. Ovo što radi, ovo je firma Fajć. Oni imaju certifikat i rade ove starine. Sve radi od kamena, ali kamen odavde? Sve kamen. Bilečka je ploča. A kamen je odavde, ovo ostalo sve odavde. Krov je rađen, no, to su iz Ljubinja majstor radi. Ovo je iz Ljubinja radio majstor. Inače on radi za nas, kad mi radimo ove objekte stare, on dođe i džamije i šta god mi radimo, on dođe iz Ljubinja i radi za nas. Jeste li bilo šta kamen, ste ovdje, je li ostalo bilo pa ste ga vratili ili je morao novi da se kreše? Većina je stare, a ima dosta i novog. Ima i dosta novog. Što se moglo iskoristiti starog, to smo koristili. Što nije, dogonili smo stara. A je li bunar drži vodu? Bunar još nije urađen. Sad ćemo njega izraditi unutra da se more koristiti voda za dole, za Mejtev. Ovaj. Tu su imaju dvije čatrnje. Imaju male. Dvije velike čatrnje. Mali su vratnici. Imaju, drže li vodu i dalje? Drže. Imaju vode, to koristimo mi za radove. Evo ga lijepo vidjeti kad se nešto radi. Obnavlja. Evo ovo ti je kamen iz Nevesinja, recimo. U nas je sve kombinovano. Kamen iz Nevesinja, majstori iz Ljubinja. Iz Mostara. A majstor iz Mostara. Da. U nas nema problema. Da. Samo da ova politika malo... Da sve je do političara. U narodu nema nikakvi... Vjeruj meni. Svi to znamo. Oni su zlo. Zlo siguran budi. Vrlo je neobičan izgled ovdje bunare. Pa obnovljena munara, kako? Sva je, džamija je bila srušena, munara nije. Ona je jedina ostala, samo je rađen kruh. I fugirana. Injektirali su i fugirana. Eto, odolijevala je vremeno od 300 godina. 16. vijeka. 16. vijeka je rađena. Pa dođu ljudi iz Sarajeva, dođu iz Trebinja, dođu. Gledaju. Zanimljiva džamija. Ispod je dole katolička crkva. Jeste. Svetog Nikole. Bila nekad i pravoslavna crkva. Bila ona dole, jel da? Samo nije, ne znam, jel počeli raditi nju, ali... Pa ja, sve je možda to se u ona blizu, gledaj. Sve je to u blizu. Bilo je nekad 500 ljudi prije drugog svjetskog rata. Da se nešto radilo, da se živilo normalno, ali danas ovo ne vodi nas ničem. Da će Bog da se promijeni. Do nas je. Tako je. Do živ nas Izrael je do stranaca. I sretni radovi. Ja sam inače iz Nevesinja. A jeli? Ja sam. A živite u Mostaru? A živim u Mostaru. Dosta je Nevesinja, svi sad radi u Mostaru. Po sve. Da. Sve ti je, nema gore gdje. Nažalost, zapostavljeno koji sva Hercegovina. Potonja rupa nasvirali. Tako ti je to. Hvala vam puno, živi bili. Živi bio, Maruk. I ovdje će biti česma. Aha. I ovdje ćemo izvući česmi, tu će biti česma. I ovo prva dva metra dok je deblje, to je... Evo, od vrata ovdje, ovo je dole čatrnja. Evo, od ovog izvola. Znači čatrnja nije vuna, nema dole vode prirodne, samo... Nema, to je s ove žamije... Da, znači nije... Vidi samo na ovu što će... Aha, s njega će se voda priljevati. Jeste. Sretna rađa, vidimo se, pozdravlju. Vidite ovdje. Piše sve. E, sačekao sam gradnike da dođu zbog stara. Lijepo smo se ispričali, je jedna lijepa priča, vidite, po ljudima, da su ljudi željni normalnog života. Ajde, oni sami govore da je sav problem za što se događa u pogrešnim politikama i političarima. Jedna lijepa priča, Sloboda Popovog polja,
o Kotazima. Mnogo bi se još toga bilo zanimljivo reći, ali bit će prilike. Vidite. Neko će reći da previše promovišem čari Hercegovine, ali stvarno nevjerojatno je da ovakva ljepota i podneblje i klima, a da je selo Kotezi potpuno prazno, a Boga mi Popovo polje. I da svakom selu u kom ima života ima svaka nekoliko kuća i to starih ljudi. Valjda se, to je sve posljedica i nekih savremenih tendencija. A ovdje smo kod dućana gdje je nekad bila prodavnica. Rekao ovdje je živilo prije drugog svjetskog rata 500 ljudi. Eto, danas ostala je samo jedna starica i ljudi koji ovdje povremeno dođu. Živili i do gledanja. Još par kadrova za kraj iz sela Kotezi, blizu Ljubinja, na obodu Popovog polja. Ovdje na ulasku vidite ostatke u kuća kojima se nekad živjelo, ali su davno napuštane. Neke posle drugog svjetskog rata, neke 70-ih, i danas je selo gotovo pusto. Lijepo je selo Kotezi, jedan je primjer da se i na ovim prostorima može normalno živjeti. Nadamo se da će ovo selo oživjeti u pravom smislu te riječi, kao i ovaj dio Hercegovine koji nevjerojatno ima potencijal razvoj turizma, ali nažalost on nije iskorišten. Pozdrav iz Koteza i do gledanja.